Dobar dan, dragi gledalci YouTube kanala TV Čizma. Nalazimo se u studiju i ovom priliku ću vam obavijestiti da je prvi podcast TV Čizma će biti 1. maja. Mi smo sada ovdje, nalazimo se u studiju, vidite kako smo to sve to sredili. Zahvalio bi sponsorima, zahvalio bi vlasniku koji hoće da ostane anoniman, vlasnike iz Turske, a evo kako to sve izgleda, kako smo mi to sve zamislili. Ovdje za miksetom je kamerman, mahanje, tu su mikseta, kompjuteri, kamera 1, kamera 2, kamera 3. I ovdje bi ja trebao sjeti, a ovdje do mene je gosti. Pogledajte prilike kako to sve izgleda. Evo ima i dva sjeta. Znači, svečano otvaranje je prilike prvo, prvi podcast TV Čizme će biti na YouTube kanalu. Prvo, mada je svinja. Imamo još neki sitnih radova, uglavnom, ovo je moje mjesto. Ovdje će biti gosti za pored mog kamermana iza puta će biti još jedno veliko novinarsko ime. A najvjerojatnije ćemo još angažovati jednu djevojku, novinarku koja će voditi emisiju. Ja lično prema dosadašnjim planovima bi trebao biti zadužen za sport i politiku, a ova druga djevojka bi vjerovatno vodovodila muzičare i glumce i ove ostale. Uglavnom, bit će to sve interesantno. Što da još kažem? Nemam što drugo, vidjeli ste kako će izgledati studio, zaista imamo odlične uslove, podcast će biti sa 3 kamere, a imamo još jedna 2-3 rezervne slučaje na Rože Kvara. Uglavnom, volio bi da subscribe-ujete, lajkujete, share-ujete i vidimo se 1. maja, svibnja. Samo još sadnica, bit će sreda, svake srede, to nisam zaboravio sad da kažem, svake srede će biti pušten na YouTube kanalu emisije u 18 ili u 22 časa. Vidjet ćemo kako se zove. Uglavnom, subscribe-ujete, lajkujete, share-ujete. TV Čizma znači od 1. maja srijedom u 6 sati, svaka sreda će biti jedan gost. Hvala lijepo, do gledanja. Subscribe-ujte, share-ujte, lajkujte.